Ja sam Silvio. Ja sam Lorena. Mi smo volonteri. 72 sote. Bez kompromisa. Prvi put u našem grodu održava se ovakav jedan projekt, 72 sata bez kompromisa. Započeo u četvrtak navečer, mi smo male braće. U petak ujutro bili smo u Caritasu i pomagali smo naše Caritasu za njihove razne aktivnosti. Bili smo u staračkim domovima Domus Christus, Natkilama, u Mokošici i u Svećeničkom domu. Kreativna grupa također je pripremila neke male poklončiće za starije i kolađe smo napravili. I uvijek njihov smješak na licu, bilo je stvarno ono, impresivno i srce nam je bilo svima puno. Martina i Josipe, vi ste bili volonteri projekta 72 sata u Dubrovniku. Možete li nam ukratko reći šta ste sve radili kroz ova tri dana i šta vam je onako ostalo u najboljem sjećanju? Pa čistili smo stan koji nije bio dugo čišćen. Bilo jako naporno, teško, ali pošto smo svi bili zajedno nas 30-ak, uspjeli smo to dovesti do kraja. Martina, ti si bila koordinator jednog sličnog programa, nimalo lakog zadatka, ali svi volonteri koji su došli iz svoje ekipe bili su oduševljeni sa pjesmom, sa smijehom. Što ih je to toliko oduševilo? Naporan rad? Pa, osim napornog rada, mi smo imali neke avanture u svemu tome, jer smo slično kao i kao Josip uređivali okoliš, stan koji dugo nije bio uređen. Ali uz cijeli ti napor i rad imali smo našeg domaćina koji nas je poveo pjesmom, koji je pozitivan duh, atmosfera i sve jednostavno nas je vodilo čitavo to vrijeme i ne samo za vrijeme akcije nego i nakon. Da li ćeš se dogodine prijaviti i da li bi drugima savjetovala da se prijavi? Pa prije svega stvarno mislim da bi trebali svi dati otvoriti srce i malo dobre volje i sudjelovati ovakvom nešto, jer ne samo da smo se mi razveselili, nego smo sve ljude oko nas razveselili, pomogli smo ljudima koji su nevolji i prijavit ću se do godine, a ako se ne prijavim ti ćeš me. Josipe, danas si sudjelovao u jednom drugoj vrsti programa, posjetio si dom za starije i nemoćne osobe. Što ćeš pamtiti s toga posjeti? Pamtit ću jednog starca koji je razočaran u ljubav. To kao sebi opomenu ili? Znači 72 sata i vas uče mnogo toga u životu, ne samo da vam daruju prostor, da se darujete drugima. Jučer se grupa od 30 nepoznatih i nepovezanih ljudi sastala u Mokošici gdje smo uspjeli raskrčiti, preurediti stan od četiri sestre. Najljepši dio je bilo navečer kad smo vidjeli osmijeh na licu te četiri sestre i kad smo mi kao 30 totalno nepoznatih ljudi uspjeli se spojiti, družiti i sastati na kraju večeri. Ovo je prvi put gdje sam radio sa 30 ljudi u komadu, gdje su svi radili, niko nije odmarao, nikom se nije gadio gdje mora ići, šta mora čistiti, u koje se šupe zavlačiti. Tako da sam uistinu živo radio s mladima i napokon sam doživio onaj pravi trenutak volonterskog rada sa svačije strane. Pa ja se slažem s kolegom, volonterski život je i meni bio od početka od uvijek drag. Dugo sam ovdje sa njim, naravno on je voditelj svega. Drago mi je da smo se i mi uključili u tu akciju 72 sata bez kompromisa. I drago mi je da je veliki odaziv mladih u Dubrovniku, bilo ih oko 100 volontera, što je dosta dobar broj za naš grad. Kad sam stigao, znači, na tako reći mjesto događaja, nisam mogao vjerovati, znači, da postoje takve situacije i takvi neki ljudi da žive u takvim uvjetima u našem gradu. Bilo mi je vrlo, veoma drago, znači, raditi na takvom jednom projektu i želim da u budući bude više takvih projekata, jer stvarno iz osobnog iskustva mogu reći da to daje se ispunjenu mladu osobu, jednim osobom, zadovoljstva i ugode kad napravite jednu takvu stvar.